Intervju Medija Servisa. Nova školska godina traje već 10 dana, a tu su i stari problemi dijela nezadovoljnih prosvjetara. Što žele, gdje je zapelo sa kolektivnim granskim ugovorom, hoće li doći do prosvjeda i kakva je komunikacija sa ministrom obrazovanja Radovanom Fuchsom? U intervju tjedna Medija Servisa razgovaram sa predsjednikom sindikata Preporod, gospodinom Željkom Stipićem. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, kao što smo rekli, školska godina je počela, a početkom tjedna Nezavisni sindikat znanosti i vaš sindikat, sindikat Preporod, rekli ste da idete u prosvjed ispred ministarstva ukoliko se nastavi to ignoriranje vaših zahtjeva. Ubrzo je stigao odgovor da će do sastanka doći u petak. Kakva je sada situacija i hoće li tog sastanka biti? Pa ne, moram vas malo dakle ispraviti. Ovo je prvi dio točno što ste dakle rekli. Ova dva sindikata su najavila prosvjed za petak, a najavili smo ga u ponedjeljak. Ali naravno, ne bezuvjetno, nego smo rekli ukoliko stigne dakle poziv na sastanak, ali još važnije, ukoliko se definira datum početka pregovora, da ćemo mi naš prosvjed otkazati. U međuvremenu su kolege dobile poziv, i zato njih neće biti u petak na prosvjedu. Mislim da su za 26. dobili poziv. A očito u ministarstvu se netko odlučio inatit, pa će prosvjeda ipak biti. Znači, mi nismo dobili nikakav poziv, iako smo ga očekivali. I odmah trebam da otklonim svakakve tu nedomice, jer jutro smo zasuti mailovima što ako danas stigne, može doći danas što god hoće. Dakle, ovaj sindikat, dakle, ipak ima i neko, naši članovi, ima neku povijest, naši članovi imaju neki dignitet i mi si nećemo dopustiti da nas se zove 5 do 12, prema tome bit će u 10.30 u petak ispred ministarstva, doći će povjerenici, znači isključivo povjerenici naših škola iz grada Zagreba, njih je više od 100, jer mi smo prilično raširen sindikat u gradu Zagrebu i mi ćemo dakle još jedanput s tog prosvjeda zatražiti da ti pregovori krenu odmah. Dakle, dugo se to odugovlači, punih 30 mjeseci smo mi praktično bez kolektivnog ugovora, odnosno u produženoj primjeni. Ne radi se o bilo kakvim ugovorima, to su ugovori osnovnoškolski i srednjoškolski. Prvi se odnosi na više od 40.000 radnika, drugi se odnosi na više od 20.000 radnika. Gotovo da nemate primjera u Hrvatskoj kolektivnih ugovora koji bi obuhvaćali toliko velik broj zaposlenika. I zato je neodgovorno od vlade, jer ministarstvo je produžena ruka vlade. Znači, mi kad kritiziramo ministarstvo, mi zapravo kritiziramo vladu, jer da vlada želi, odnosno da budem konkretniji, dakle, da premijer želi, on bi vrlo lako doveo u red svog ministra kome se možda ne radi posao koji mora raditi. Naime, mi ne tražimo ništa što nama ne pripada. Nama je to važno, nama je kolektivni ugovor, to je zapravo najvažniji dokument sindikalnog djelovanja, a kolektivno pregovaranje, to je naš core business, dakle mi nemamo drugih alata. I nas stišće naše članstvo, što je normalno. Zašto oni nas stišću? Pa zato što vi ne možete niti postojeća prava iz kolektivnog ugovora unaprijediti, niti možete nova ugovoriti bez pregovora. Znači, dok nema pregovora, sve ostaje isto. E, to možda odgovara vladi, možda odgovara i nekim sindikatima, ali ovim sindikatima koji su na problem upozorili, to nikako ne odgovara. Zašto je dio sindikata dobio poziva, na primjer vaš nije? Je li nastali tu ministarstvo možda, ajmo reći, napraviti neki razdor unutar vas? Ako je to bila neka namjera ministarstva, ona je onda jako prozirna, ali ja čak u to i ne vjerujem. Više mislim da se radi zapravo o nekakvom inatu, pokazivanja nekih mišića tamo gdje ne bi trebalo. Naime, ono što mi od njih tražimo, to je da oni rade svoj posao. Da, a njihov je posao da pregovaraju s nama. I oni to ne rade. Ne rade to već jako dugo. 30 mjeseci nije malo. Produžena primjena jest zaštita za radnike, međutim,
ovi sindikati od kolektivnih pregovora očekuju da će se postojeća prava unaprijediti, da će se nova ugovoriti. Dakle, mi nismo zadovoljni da ostane status quo. Možda neki jesu zadovoljni, ali ova dva sindikata nismo zadovoljni. Zato mi inzistiramo na pregovorima. Jer pregovori su naš alat, nas stišću naši članovi s pravom, a onda i mi moramo stiskati onu drugu stranu, jer pregovora nema bez dvije strane. A kolektivni ugovor, novi kolektivni ugovor, trebao bi nam biti svima, dakle, cilj. Što je sve regulirano tim granskim kolektivnim ugovorom, da malo razjasnimo slušateljima? Pa da, dosta je to važno, zato što se obično na neki način te dokumente doživljava kao da su to neki efemerni dokumenti, bitan je samo temeljni kolektivni ugovor, zato što je tamo plaća, znači tamo je osnovica, tamo su ova ključna materijalna prava, regres, božićnica, dar za djecu, uskrsnica, prijevoz i tako. A onda sad ti granski tu. Međutim, granski kolektivni ugovori imaju 15-ak materijalnih prava i otprilike dosta nematerijalnih prava i tekako važnih radnicima. Pa kad me baš pitate, dakle, izravno, evo ja ću možda 10-ak, ne moramo baš sve, dakle, navoditi, ali recimo to vam je uvećanje plaće za otežane uvjete rada. Dosta radnika u školama ostvaruje to pravo, jer su njihove, to su radnici u ruralnim, dakle, područjima, toliko dislocirane od nekih regionalnih središta i tako dalje, da zapravo 10% njima slijedi uvećanje, oni me primaju uvećanje plaće. Zatim tu je recimo mentorstvo na završnim ispitima, vrlo, dakle, bitno radnicima koji rade, odnosno nastavnicima koji rade u srednjim školama. Prilagođeni, dakle, dodatak za rad s učenicima koji se školuju po prilagođenom programu. Tih je učenika sve više i više iz godinu u godinu i jedino gdje zapravo radnici osjete da netko misli na njihov dodatni angažman vezano uz ovu vrstu rada, a to je vrlo zahtjevan rad, dakle, i u pogledu pripremanja, ali i u pogledu, dakle, cjelokupnog rada, dakle, to je također riješeno isključivo granskim kolektivnim ugovorima. Zatim, tu su dodaci za rad u posebnim razrednim odjelima, dakle, inače, cijeli taj set posebne ustanove, dakle, sve to, dakle, mi nemamo nigdje drugdje ta pitanja riješiti, nego isključivo, dakle, u tim granskim kolektivnim ugovorima. Zatim, tu je nastava na daljinu, tu je rad na velikim udaljenostima. Dakle, radnici koji putuju više od 50 km, onda oni tu ostvaruju određeni dodatak. Takvih isto nije malo u našim školama. Onda tu vam je dodatak za rad u tri i više škola. Opet bi netko rekao, pa takvih nema. Ima i takovih, dakle, učitelja i nastavnika. Zatim, dosta jedno rašireno pravo, bonus, gdje zapravo sad ga koriste samo učitelji i nastavnici, a stalno se radi jedan pritisak da bi trebalo to pravo, o čemu se zapravo radi, da razjasnim, to je, dakle, umanjenje norme nakon što ste, ne znam, 30 godina radili, dakle, u školi, onda ostvarite to pravo, a ako ne konzumirate to umanjenje norme, možete dobiti neku povišicu od 4%. Znači, opet velik broj radnika, vrši se pritisak, dakle, od ovih, ovih pedagoga, psihologa, knjižničara i tako dalje, da i oni zapravo ostvare to pravo. Evo, i zaključit ću, nećemo sve, dakle, evo, recimo, izletnina, jedna novčana naknada koja pripada radnicima kad vode djecu na izlete. Dakle, također proizlazi isključivo iz granskih kolektivnih ugovora. Dakle, to su sve postojeća prava za koja mi smatramo da bi ih trebalo unaprijediti. A naravno, vezat ću se na svoj prethodni odgovor, tu su i neka naša očekivanja u pogledu nekih novih, dakle, zahtjeva za koje očekujemo, koje ćemo argumentirati u pregovorima i za koje također očekujemo da će biti prihvaćeni. Uh-huh. Spomenuli smo da bi to trebalo novi kolektivni ugovori riješiti problem proširivanja tog popisa škola sa otežanim uvjetima rada. Zašto je to zapravo važno za one koji rade s učenicima koji su po posebnom programu? To se često, ajmo reći da se minimizira to, ali to je zapravo jako važna stvar. Kako ne? To je jako važna stvar zato što je to, tu se radi, dakle, o prvo jako složenom problemu. Naši učitelji i nastavnici gotovo u pravilu ili su kroz svoje školovanje
zapravo nedostatno pripremljeni za tu vrstu rada. A onda imate situaciju da imate tih učenika sve više i više i da oni u redovite razrede ulaze sa sve ozbiljnijim i ozbiljnijim zdravstvenim poteškoćama. I to je naravno, svi učenici trebaju biti izjednačeni u pogledu, dakle, pristupa obrazovanju. Tu je vrlo teško, dakle, u istom razrednom odjelu imati i jedne i druge učenike. Vi doslovce, ovo traži individualan pristup, dakle, vi ono što ste pripremili za njih 15, vi sad za ovo dvoje morate nešto posve drugo, nešto, dakle, morate pripremiti nešto što oni mogu, dakle, što je njima dostupno. I to je velik angažman. Vrlo često sam čuo po školama, pošto je tu stvarno, evo, sram i reći koliko je, dakle, ta naknada po jednom učeniku, po satu, jer je to je manje od, sad ću reći kad sam već rekao, manje od pola eura, recimo, to je ništa, mislim, ono, dakle, to se u centima broji. Puno puta sam čuo, ma kad mi ne bi to morali raditi, mi, ono, ne treba nama nikakav dodatak, ali ljudi su svjesni toga da nema tko, ali onda kad se to već mora raditi, a mora se raditi, onda bi trebala prosvjetna vlast prepozna složenost toga posla. Uostalom, svim ovih materijalnim pravima, koja možda jesu nekad i minimalna i ne primaju i svi, i to ne dolazi u kontinuitetu i tako dalje, ali zapravo sa svima njima pomalo vi utječete na materijalni položaj radnika. A to je onda osobito važno u situaciji kad vam je cijela djelatnost potplaćena, kao što su potplaćeni radnici koji rade u osnovnim i srednjim školama. Znamo kako smo prošli kroz ove najnovije koeficijente, jer su svi drugi prošli bolje od nas. Onda je nama jako važno da mi i ovim sporednim kanalima na neki način barem to malo probamo poboljšati. Mm-hmm. Kad smo kod ovog, ministar obrazovanja nam je upravo ovdje u intervju Tjedna medija servisa prije 10 dana rekao da ne vidi razlog zašto ste nezadovoljni i tako dalje, da stvari idu dobrim smjerom, osim da ako je vaš štrajk neka vrsta samo, odnosno prosvjed, neka vrsta samo promocije. Što kažete na to? Ja bih mogao reći da sve što radi u sindikatu jest neka vrsta promocije, kao što i ministar sve što radi je neka vrsta promocije i njega osobno i njegove vlade, jel tako? Mislim, šta sad? Dakle, jedino ako ne radiš, onda se ne promoviraš. Dakle, možda bi oni to željeli. Možda bi oni željeli to da sindikati ništa ne rade, pa onda se ne bi ni promovirali. Prema tome, to je onako ispod pojasa i ja ne bih najrađe na to uopće odgovarao. Inače, kakva je komunikacija s njime? Dolazite li do njega ili pričate kako komunicirate sa ministarstvom? Pa moram reći, dakle, da je to poprilično se u zadnjih 6 mjeseci ohladilo. Jasno, dakle, to je bilo nakon naših prosvjeda. I to na neki način, ja sam to i očekivao. Naime, koeficijenti, to je toliko važno pitanje, a oni su zapravo, njima još prethodio zakon o plaćama i ocjenjivanje. To je toliko važno pitanje gdje smo mi naprosto iskazali svoje neslaganje. Oni su to nama zamjerili. I to je na neki način odredilo i tu komunikaciju. Međutim, znate, život ide dalje. To što oni možda misle da mi nismo trebali prosvjedovati, to je dragom Bogu svejedno. Mi znamo da smo trebali i uvijek smo zapravo, po tome ovaj sindikat i je specifičan, nikad nismo ništa poduzimali, neke značajnije akcije, prije nego što mi nismo naše članstvo propitalo što oni o tome misle. I dakle, i ovo što ćemo imati sad u petak, također tome su prethodili sastanci. I ne možete vi ljude, dakle, nema tog Stipića ili bilo kojeg predsjednika sindikata koje može ljude omađijati. Ako oni to ne prepoznaju kao svoj interes, da je njihov interes ugrožen, možete se vi postaviti na trepavice. Ovdje se radi upravo o tome da je kroz puno toga što se događalo unatrag godinu dana, zapravo položaj radnika u školama se otežao i svi ovi, dakle, sad, sve ove aktivnosti, sve ove akcije su odgovor na to. I to ne treba uopće svoditi na to da li se ja i ministar ja gledamo ovako ili onako. Dakle, njegovo je raditi svoj posao koji u ovom slučaju ne radi, a moje je raditi moj posao koji sigurno radim i u ostalom kad članstvo ne bude zadovoljno time kako ja to radim, kao što će ministar frknut jer će mu Andrej dati crveni karton, tako će i meni dati crveni karton. Prema tome, dakle, ajmo samo se prihvatiti mi posla.
Kako ostali prosvjetari, imamo tu dosta radnika koji su u drugim sindikatima, kako oni gledaju, kakva je vaša komunikacija s njima? Je li imali i kod njih nezadovoljnih? Da, na ovo drugo odgovor je vrlo jasan. Da, ima nezadovoljnih. I to je ono što, eto, onako pomalo zločesto nama sad i predbacuje ministar, kao da se na neki način konzultira sa tim sindikatima, pa kažu da, ali to preporod radi i zato da na neki način privuče njihove članove. Sve, dakle, mi, hvala Bogu, imamo, kada je Hrvatska u pitanju, i to već imamo preko 30 godina, sindikalni pluralizam. Dakle, nije dobro tamo gdje je jedan sindikat sam, puno je bolje da sindikat sindikatu puše za vrat. A na članovima je, na radnicima je, da vide koji to sindikat bolje štiti njihove interese. Mi naravno mislimo da smo to mi, naše kolege sigurno misle da su to oni. Točno je da je skoro 2000 članova pristupilo sindikatu Preporod, to nije malo, to je na neki način uzdiglo Preporod na to da je on danas drugi od 11 sindikata javnih službi, znači samo jedan sindikat ima veće brojnije članstvo od nas, ali mi ćemo nastaviti tim putem. Kako se to može usporiti? Vrlo jednostavno, da zajedno radimo. I mi svaki puta, a vi to pratite, vidim dosta korektno, mi uvijek pozivamo naše kolege. Pridružite se, idemo zajedno to raditi. Jer, očito i kod vas postoje oni koji su nezadovoljni. Jer da su zadovoljni, onda bi ostali kod vas. Ne žele ostati, a žele biti sindikalno organizirani. Mi smo taj neki okvir koji su prepoznali i mi smo njih prihvatili. I tu nema nikakve, dakle, nikakve mudrosti. Osim toga, od početka sljedeće godine učiteljima će se ocjenjivati učinkovitost na poslu. To je još jedan problem o kojem ste govorili. Koji su, ajmo reći, kriteriji po kojima će se ocjenjivati i što tu vidite kao najveću neku, ajmo reći, koja zabrinutost tu treba postojati? Tu smo jako zabrinuti. Evo, i ako tražite neku, dakle, razliku u odnosu na kolege u drugim sindikatima, ne svima, ali kod većine drugih sindikata, oni onako prilično benevolentno promatraju sve to što se događa vezano uz prvo zakon o plaćama, pa onda zapravo i sa te uredbe koje će uslijediti, jedna je ta uredba o kriterijima koju ste vi naznačili u svom pitanju. Nakon što ocjenjivanje zaživi onako kako je zamišljeno, kako je predviđeno zakonom o plaćama, u školama više ništa neće biti isto. Ono što nama kao sindikatu otežava tu situaciju oko toga, to je da vam je to sve u nekoj odgodi. Pa će praktično tek za 4 godine, ili za 3 godine neki, ili za 2 godine, radnici u školama u pravom smislu osjetiti o čemu se radi. To ocjenjivanje će dati jednu ovlast ravnateljima koju oni nikada nisu imali. Ne samo u pogledu toga da mogu utjecati na visinu nečije plaće, nego, što je još opasnije, da mogu zapravo riješiti se radnika i to po vrlo jednostavnom postupku, čijim radom oni po svojoj procjeni nisu zadovoljni. Dakle, i jedno i drugo je izuzetno opasno. I jedno i drugo. Do čega će to dovesti? Dovest će prvo, dakle, do podjele među radnicima. Nekome očito je interesu da se te radnike budu podijeljeni više nego što su danas. Dovest će to sigurno do porasta onih koji se žele dodvoriti ravnatelju, dakle do porasta broja ravnateljevih ljudi. Dovest će tu sigurno zapravo i do tih nekih stvari, do neobjektivnosti, jer zapravo teško je vama kriterije, kako mi je netko rekao nedavno, zamisli školu u kojoj ravnatelj ocjenjuje svoju kćer, a takvih ima nemalo, koji ocjenjuje svoju širu i užu rodbinu, a takvih nije malo, i pritom je objektivan. Znači, a to smo mi sad sve to ušlo. Samo kažem s tom odgodom i ljudi ne sagledavaju dubinu toga. Ono što mogu reći, to je da će ova dva sindikata, jer zakon je donesen, uredbe su tu, zapravo iskoristiti ono posljednje što još predstoji,
a to je zapravo pokušati na Ustavnom sudu osporiti pojedine odredbe zakona o plaćama. O tome će sigurno više biti, dakle, govora idući 15 dana, jer je taj posao pri kraju. Tu je uspostavljena jedna vrlo kvalitetna suradnja sa profesorima Pravnog fakulteta u Zagrebu, koji su zapravo se prihvatili toga posla i oni zapravo tu servisiraju nas, sindikate, a sindikati će biti koji će to podnijeti. Kad kažem sindikati, mislim na ova dva sindikata, Sindikat znanosti i nas, koji surađujemo u posljednje vrijeme. Evo za kraj, još jednom da podsjetimo, dakle, sutra počinju, ajmo reći, neke prosvjedne akcije. Pa da, to je dakle prosvjed upozorenja. On je dakle ograničenog dometa. Dakle, nismo krenuli prekomjerno granatirati. Dakle, bit će povjerenici, njih je dakle više od stotinu, dakle, iz zagrebačkih škola, bit će vrlo jasne poruke na našim transparentima, bit će govornici koji neće biti samo iz naših redova, nego smo doveli malo i sa strane, koji nam pružaju podršku, i mi očekujemo, dakle, nakon toga da ćemo dobiti, dakle, datum početka pregovora. Ukoliko se to ne dogodi, naravno, ti povjerenici imaju podružnice. Onda će, dakle, drugi korak biti, dakle, da mi putimo pozivi članovima. Opet ćemo mi to prvo napraviti u Zagrebu ili možda ta okolica, a onda ako i to ne bude dovoljno, postoje dakle i ovaj autobusni sindikalizam, pa ćemo mi dakle iz svih županija dakle organizirati da se dakle dođe na prosvjed kojim će se zapravo onda izvršiti malo ozbiljniji pritisak. Mi se nadamo u preporu da to neće biti potrebno. I dakle, to bi stvarno bilo dakle neshvatljivo, ali naučio sam ja ovom poslu na različite vrste iracionalnosti. Dakle, mi želimo što prije sjest, pod jedan, i pod dva, želimo pregovore što je moguće prije završiti. Jer, ja sam rekao, 30 mjeseci oni stoje. Koliko traje kolektivni ugovor? 48 mjeseci. Znači, mi smo već sada u drugoj polovici trajanja. Znači, nekom je očito u interesu da zapravo mi nemamo ugovor. Meni je jasno zašto je to interes u vladi. Jer vlada, ukoliko ne želi ništa unaprijediti i ništa dodat, onda oni najbolje status quo čuvaju kroz to da stari kolektivni ugovori traju. Zašto je to interes u sindikatima? E, to je već jedno drugo pitanje za koje možda ovdje nemamo vremena, ali možda nekom drugom prilikom. Dakle, ako ne dođe do sastanka i ponude, moguće i veliki prosvjed. Kako ne, dakle, kako ne, mi ćemo sigurno, dakle, mi nećemo stati. U ostalom, ja sam to najavio i u veljači i u ožujku. Istina, onda nas je malo usporilo, zašto, jer su bili ti izbori, pa je bilo to, imaš državni tajnika. Sve su to bile njihove izlike da ne bi bilo pregovora. Na kraju je bila zadnja, imamo državne tajnike, ali nisu još u kućicama, nisu raspoređeni u ministarstvu. E sad su i raspoređeni. Prema tome sad više nemaju što izmisliti, nego prestanimo se izmotavati, pozovimo te sindikate, pokrenimo taj pregovarački proces, završimo to što prije, jer ima još problema i te kako za rješavati. Dakle, to je jasna poruka za ministra. Kako ne. Gospodine Stipić, hvala vam puno na vašem dolasku. Hvala i vama, cijenjeni slušatelji i gledatelji našeg YouTube kanala, i do idućeg intervjua Tjedna Medija Servisa želim vam srdačan pozdrav. Intervju